Kako ne spomenuti doktora Hauza Dadu Milinovića, još jednog potpredsjednika čija velebna vila dodatno potvrđuje da je Jadrankina rekonstrukcija svojevrsna reinkarnacija Sanaderove politike. Možda se boji da će netko od državnih institucija pokucati na vrata i zapitati ga otkud mu 2 stana u vrijednosti gotovo 360.000 eura. Špica skandala ovotjedne zabave za sve mediokrate bio je riječki SDP i čim je Jovanović počeo rikat vatru nazvavši premijerku Sanaderovom zapisničarkom, uslijedila je protupresica i trojstvo Kalmeta, Milinović, Bačić odmah je pohrlilo pred kamere i mikrofone. Četvrti je bio novopečeni ministar kulture Mesić. Izgledao je više kao kandidat za inicijaciju, iskušenik koji svojim dolaskom dokazuje lojalnost vlasnici svoje fotelje. Kakvim se stavovima, kvazi argumentima i kakvim objedama pripadnici SDP-a služe. Sve u svemu 2 vodeće političke stranke uporno nam se penju na glavu sa svojim uvijek istim prozivničko-plitkim parolaštvom. Dajte gospodo iz SDP-a i drugovi iz HDZ-a, pokažite malo talenta u vođenju politike ako uopće možete. Nemojte u pokušaju očuvanja vlastitog putra na glavi narod jariti jeftinim populizmom. Ne podcjenjujte njegove instinkte i njegovu pamet, jer nema više šale pa će vam se izbori, ako niste znali, dobivati na učenjima političke evolucije, a ne revolucije, točnije na viziji. Nikako na jeziku manifesta i pamfleta. Hrvatska očito treba novu generaciju političara. Sve što je juče HDZ-ova trojka, Bačić, Milinović, Kalmeta govorila na presnici je otužno, gadljivo i razočaravajuće. Možda se ipak politička scena u Hrvatskoj pročisti za jednog Željka Jovanovića. Mislim da bi onda puno više do izražaja dolazili argumenti u hrvatskoj politici, a ne riječi kao što je gadljivo, kao što je špijunčina. Hristos se rodi. Mir Božji, Hristos se rodi. Hristos se rodi. Božićni domjenak Srpskog narodnog vijeća postao je event na kojem naši vodeći, slično kao i za katolički Božić, s lakoćom miješaju pučki, nadasve liturgijski protokol s političkim, što zapravo ne čudi jer 70% svih njih ovdje deklariranih vjernika do 90-ih su u kršćansku ili hrišćansku vjeru nisu živjeli ni intelektualno ni sakramentalno. Tad su svaki svoju bezušno pokupili kao lančić, broš ili sat, kao komad nacionalnog dekora, stvorivši do danas ozračje prave neofitske demagogije, nesimpatičnog političkog propovjedništva koje za vjerski blagdana šalje pretenciozne poruke. Pupovac je tako odlikovao Stanimirovića za doprinos gradnji srpskih institucija u Hrvatskoj. Svi bi to shvatili kao pozitivan rad, čin kajanja čovjeka nakon rata obuhvaćenog općim oprostom, da on nedavno, i to očito planski po srbijanskim medijima, nije tvrdio. Rat u Vukovaru nisu započeli Srbi. Znam što sam rekao i zašto sam to rekao, jer sam bio jedan od žrtava događanja u Vukovaru prije rata. Što su mediji na to nadograđivali, to je već problem medija, ne moj problem. Predsjedniče, može... Stanimirović treba dobiti nagradu. Hvala vam. Pljeskali ste Stanimiroviću kojeg ste kudili. Predsjednice, je li gospodin Stanimirović treba dobiti nagradu? Na provokacije ovog tipa neću odgovarati. Hvala vam. Za Šeksa je to novinarsko pitanje provokacija. Ne zna on da bi u svakoj ozbiljnoj zemlji, već nakon Stanimirovićevih medijskih džekiranja, ozbiljan mandatar vlade ozbiljno razmislio o ostanku u koaliciji s njegovom strankom. Ali ovo je vladi, kad je opstanak na vlasti u pitanju, očito granica dno. Zna to i SDSS, pa to i obilato i legitimno koristi. A predsjednik kao za ništa od toga nema ovlasti. Ali ima moralnu ovlast riječi, pa za Boga, Šljivančanin je za pokolj na Ovčari dobio samo 10 godina, a vodeći nisu ni ja rekli. Nije bilo izvanrednih konferencija za novinare, niti su pred Vijećem sigurnosti išta diplomatski poduzeli. Za Šeksa to nije bila provokacija. Svi sve samo relativiziraju i koristeć svu silu frazeti nabajaju o pomirbi. Ponašaju se kao da Domovinski rat, Vukovar i Ovčara nisu stvarnost, već teret njihovih ambicija i balvan prepreka u provedbi zadanih im planova. Političari, ili ne vidite što se događa, dajte se vi saberite malo. Nije posao ministra da kontrolira sva silna poduzeća koja se nalaze u njegovom resoru, a još manje da bude odgovoran ako neko u nekom poduzeću nešto krade. To ja jednostavno ne prihvaćam. Kalmeta ne poznaje pojam ostavke iz moralnih razloga, po svemu sudeći on je u vrlo nezgodnoj situaciji. Proziva ga se za svu silu malverzacija u njegovu resoru, sve do HAC-a i Fimi medije. A nezgodno je i čuti sve učestaliju frazu prema kojoj nije smijenjen jer uživa političku zaštitu. Ili jasnije, nezgodno je kad tu frazu podzemlja koriste sve političke stranke u nadzemlju. Ima tu i redikuloznih stvari, pa se u fokusu našao jedan šekret ili ti zahod. Sagrađen na autocesti vrijedi 3,5 milijuna
kuna. Nema veze što je narod bez posla. Čast mu je ukazana kad ide pipi, pa se carski bahato može izžuborit po 3,5 milijuna. Olakša dušu i barem na šekretu bit hadžija. Uvijek su gledali Sunčani Hvar kao jednu od mogućih dobrih prodavača u smislu nekretnina. Raspliče se mutna priča oko Sunčanoga Hvara. Uloga Polančeca? Pa on, ne znam, on je štitio uvijek interes Orka. On je bio na strani Orka, njega lokalna zajednica baš nije interesirala. Što mislite, što je razlog da se to sad mijenja? Mislim da je to nova premijerka i željela da se napravi dobar posao. Do premijera je bilo nemoguće doći. Policija je na obavijesni razgovor pozvala šefa Orko grupe, gospodina Ota, jer postoji osnovana sumnja da Orkovci ili Lihenštajnci već godinama peru lovu, što vjerojatno rade svi TZV strani ulagači za hrvatski turizam. Zbog toga što je godinama na to upozoravao, Pjerino Bebić je zamalo postao persona non grata, a gospon Ot se danas prijeti Hrvatskoj. Zagrebačka arena, simbol hrvatske megalomanije, stavljena je u hladni pogon, jer holding već par mjeseci Ingrid ne plaća vrtoglavih 7,5 milijuna eura najma kojeg dijele grad i vlada. A novac za to veselje dakako ide iz naših džepova.